koji je nažalost sredinom 20. stoljeća srušila tadašnja vlast. Uteče snažna morska struja koja zbog pline i oseke svakih 6 sati mijenja smjer. Taj prirodni fenomen iskoristili su Benediktinci u 16. stoljeću te izgradili mlinicu. Veliko jezero na otoku Mljetu nastalo je potapanjem Krškog polja. Je to bila krška ponikva koja je jedno vrijeme u razdoblju od prije 10.000 godina vjerojatno bila slatkovodna, da bi se kasnije kroz sustav krških pukotina i uskim prolazom s otvorenog mora kroz kanal ispunila more. Veliko jezero ima površinu 1,5 km kvadratni, a najveća dubina iznosi 46 metara. U čast osnivačima Nacionalnog parka Mljet, akademicima Cvitu Piskoviću i Branimiru Bušiću, na pristaništu je podignut suhozid s njihovim portretima, djelo akademika.